sudjelovati u petom obilježavanju EU dana borbe protiv kažnjivosti za zločin genocida, zločine protiv čovječnosti i ratnih zločina. Zbog pandemije koronavirusa COVID-19 ove godine obilježavamo ovaj dan drugačije. Čitav svijet se nalazi u dosada nezabilježenim uvjetima života i mjere borbe protiv ove pandemije primorale su nas da EU dan protiv nekažnjivosti obilježimo virtualno. Ali se on ipak održava i to je važno naglasiti. Iako je svijet trenutno okrenut borbi protiv pandemije i čini se da su sve naše aktivnosti usmjerene na ovog nevidljivog neprijatelja, upravo sada nas je potrebno podsjetiti da neke borbe nisu završile i da ih treba nastaviti. Koliko god ova pandemija izgleda strašno i prijeti našim životima i životima naših najmilijih, ona će proći. Izrazito je važno kako postupamo u toj borbi protiv nje, ali jednako tako je važno i kako ćemo izaći iz te borbe. Žrtvovanje ljudskih prava ne može biti opcija i zato je važno da i ostale borbe, a borba protiv kažnjivosti je jedna od njih, ne stanu. Jer čak i u ovoj situaciji, u određenim dijelovima svijeta, postoje pojedinci i skupine koje nastavljaju činiti zločin. I upravo je i ovako obilježavanje dokaz naše predanosti toj borbi. Ovogodišnje obilježavanje je bitno i zbog toga što ove godine obilježavamo 75 godina od završetka Drugog svjetskog rata, rata koji je donio do tada neviđeno nasilje i smrt preko 60 miliona ljudi. Rata u kojem su počinjeni zločini za koje se vjerovalo da se više nikada neće ponoviti. Nažalost, ponovili su se. Genocid u Srebrenici je jedan od njih. Ove godine obilježavamo 25 godina od njegovog počinjenja. Ova dva obilježavanja su također dokaz potrebe podsjećanja na što su neki pojedinci sposobni učiniti i da moramo učiniti sve što je u našoj moći da ih privedemo pravdi. Republika Hrvatska, na čijem su se području u nedavnoj prošlosti dogodili ovakvi najteži zločini, daje svoj obol u ovoj borbi kroz nacionalno procesuiranje ratnih zločina koji su počinjeni na teritoriju bivše Jugoslavije početkom 90. godina 20. stoljeća. I to je ono ključno. Primarna odgovornost procesuiranja tih najtežih zločina je na samim državama i njezinim pravosuđima koja na temelju usvojenih pravnih međunarodnih standarda imaju potrebne alate za borbu protiv kažnjivosti. Danas, nažalost, takvi zločini su se najintenzivnije ponovili u području Sirije i Iraka. Ne smijemo smetnuti s uma da ISIS i njegovi pobornici nisu samo odgovorni za počinjenje terorističkih napada, već i da se na području Sirije i Iraka vodio oružani sukob u kojem su počinjeni ratni zločini, zločini protiv čovječnosti i moguće genocid. I upravo je to središnja tema ovogodišnjeg obilježavanja EU dana borbe protiv kažnjivosti. Nakon sloma ISIS-a, Europa, ali i ostatak svijeta nalaze se pred velikim izazovom u obliku povratka stranih terorističkih boraca i njihovih obitelji koji su svojim sudjelovanjem i borbom na strani ISIS-a počinili neke od najtežih zločina. I dok se ISIS i njezini pobornici optužuju za terorizam, države bi trebale procesuirati i ostale, nimalo manje važna, najteža kaznena djela kao što su već spomenuti ratni zločini, zločini protiv čovječnosti i genocid. Još ću jednom ponoviti. Primarna odgovornost u borbi protiv nekažnjivosti je na nama, na državama. I zato pozivam sve države da se priključe ovoj borbi, ako se već jesu, da tu borbu i nastave s još većim intenzitetom. Ovo je borba koju ne smijemo izgubiti. Žrtve nam to ne bi oprostilo. Hvala.